htjeti postaviti vječno božanstvo u striktno ograničenu formu je znak nesavršenstva onih ljudi koji prihvaćaju ovo učenje. Svaka je forma striktno ograničeni pojam, ali Božje biće je bezgranično, budući je nešto najdublje savršeno. Otud, nešto najviše savršeno ne može isto tako biti podijeljeno, jer savršenstvo je stanje duha, a nešto duhovno ne može nikada biti podijeljeno na tri dijela. Stoga čovjek nikada ne može govoriti o triosobnom Bogu, budući je to jedan nezamislivi pojam koji će voditi do potpuno pogrešnog gledišta u svezi Božje prirode. Ideja o Otcu, Sinu i Svetom Duhu kao tri razdvojena postojanja, čak sa dodatkom kako oni jesu jedno, je obmanjujuća. Budući će onda ljudi biti u opasnosti sprovesti razdvajanje, zazivajući svaki dio pojedinačno i na taj će način povećati svjesnost o svakom od tri dijela, pri tome gubeći ispravni, istinski smisao o jednom Bogu, kojem jedinom se oni trebaju okrenuti u svakoj zemaljskoj i duhovnoj nevolji. Ljubav je sve stvorila i prema tome je stvoritelj Otac. I iz njega je proizašao Sin, u kojem je Otac manifestirao sebe. Ali Sin je također mudrost, jer jedino ljubav je vatra koja isijava svjetlo. Stoga ljubav i mudrost ne mogu biti razdvojeni, baš kao što su Otac i Sin jedno. I opet, ljubav je također snaga koja međutim sebe uvijek izražava jedino u najvišoj mudrosti. Duh iz Boga je njegovo neprestano zračenje ljubavi, koje pomaže svemu još nesavršenome da postigne konačno savršenstvo. Otud se samo jedno biće može smatrati Bogom Ocem, Sinom i Duhom, biće čija se suština sastoji od ljubavi, mudrosti i snage. Svako uosobljenje Boga je kriva zamisao, jer biće koje u sebi ujedinjuje sve i koje je neshvatljivo u svojem izobilju svjetla i snage, ne može pronaći izražaj u jednoj osobi. Ali da bi ljudima omogućio da formiraju mentalnu zamisao, ovo vječno božanstvo je sebe utjelovilo u ljudskom biću, Isusu, tako da su oni uistinu sposobni zamisliti jedno izvanjsko onog što je čovječanstvu postalo shvatljivo kao Sin Božji. Ljubav i mudrost, volja i svemoć su također bili ujedinjeni unutar ovog Sina Božjeg i opet međusobno nisu bili odvojeni. Činjenica da je ovo biće sebe manifestiralo u čovjeku Isusu ne potvrđuje promjenu božanstva u dvostruko biće, koje se može zazivati odvojeno. I onda, dodajući ovom dvostrukom biću još jednog kao duha, kojeg se opet zaziva od strane onih koji sami ne mogu riješiti ovaj problem, već jednostavno prihvaćaju propovjedi neprosvjetljenih mislioca.